Koja sine? Kako je sad bilo, prije je bila sva. Evo oče Kema na Vidikovcu da pojede sladoled. Očas smo ispred hotelu Bašta. Mi idemo Ja Čiko kazao. u Belopolje. A sad smo u Zvornik. Mama je pone. Jedna i samo jedna. A gdje si sad Kemale? Zvornik. Je vama tu vruće, sunce? Pa da dođemo, ne? Evo ona tu. David. Makaratu ne može ništa da živila. Ovdje su. Evo ovdje ne slušaju. Evo samo ponton, a se ne vidi. Evo Bašta još ima na pontonu. Zvornik. Kad se sredio? Jesi. Evo zamaz. Asko, znaš što gdje ćeš? Ne smiješ gore po gradu. Na autobuskoj desnoj strani. Ovdje isto možemo doći. Ovo ovdje. A tako? A tako? Ne mogu ovdje se. Pa mnogo smo doći. Čuješ, hoću ovdje se doći. Pa ovdje da ćemo. Se Bogam teško snaći kad čovjek tek uđe. Čuješ, možemo i ovdje parkirati. Možeš, možeš. Stani. Ovamo. Pa je ti muškara. Kako imaš tebe? Kako svetio to, ja mu iza koja pribuda. Ja. Što? Trebaš ti frizur? Trebaš frizur? Kim, ovdje sam ti ja išla u Dagi. Da? Ovdje sam ja išla u Dagi. Ovdje Dagica je bio. Glumi. Kako to čita neka spavina. A. To prije napolje nego u proračun, mislim. Lena. Evo Andrašova vila. Šta je Andrašovom vilom? Oh, I Kema kako se je ovo muči. stepenice? Polako. Mjesto gdje je bio. Evo Kisina kuća još jednom. Da se orijentišete. Kijos.
Ako nije, ovako bok Nešto je odlično. Ovdje, ovo je Zarava kuća. Evo Grozina, idemo tada. Ljeposavina. Prije ste pokazala nešto drugo. O, kako je voda. Da vidiš, neko ima. Nemoj to. A molim te. Stani. Koji sobu? Lažnike. Treba znam sve. Tu pišu na lofta se sjećam da je onda kako. No. Halo? Evo me kod teta Zahre. Oj, jel Mirane? Aha, vidim. A mene ovdje lijepo. Glasno je čekam. Pa evo, samo malo srata.